Stari zavjet Peto Knjiga izlaska Uvod Knjiga izlaska obrađuje dvije glavne teme Oslobođenje iz Egipta od 1. do 15. poglavlja i Sinajski savez od 19. do 40. poglavlja Te su dvije teme povezane drugom temom putovanjem kroz pustinju od 15. do 18. poglavlja Mojsije, komu je na Božjem brdu objavljeno Jahvino ime, dovodi na to mjesto iz robstva izbavljene Izraelce. U potresnoj teofaniji Bog sklapa s narodom savez i kazuje mu svoje zakone. Tek što je sklopljen, ugovor je razvrgnut klanjanjem zlatnom teletu, ali Bog oprašta i obnavlja savez. Niz propisa određuje bogoslužje u pustinji.